Zato ove godine Savez samostalnih sindikata Hrvatske je želio promijeniti paradigmu sindikalne borbe u Hrvatskoj. Želimo naglasiti da smo i do sada, a da ćemo u buduće i više 364 dana u godini biti spremni štititi prava interese svih radnika u Hrvatskoj, posebice naših članova, kroz kolektivne pregovore, kroz sindikalne akcije, prosvjede i štrajkove. Kada naravno više zato nismo imali organizacijske ni financijske kapacitete, organizaciju obilježavanja prvog svibnja maksimalno preuzeo je grad Zagreb, koji isto tako ima to i ove godine. Ostavimo im dan 1. maja za praznik, da ga obilježavaju kao što ga obilježavaju, žele obilježavati svi gradovi u Hrvatskoj koji rade određene kulturne događaje. Dobar dan svima, hvala vam na pozivu, čast mi je biti ovdje pred vama. Poštovani predsjedniče Republike Hrvatske, gospodine Milanoviću, poštovani mladene predsjedniče Saveza samostalnih sindikata Hrvatske, svi dragi uzvanici i izaslanici, želim vam svima dobar dan, a osobito pozdravljam i iskazujem poštovanje svim radnicima. Evo, danas obilježavamo veliki dan, dan u kojem slavimo rad, marljivost, borbu radnika za svoja prava. Mislim da smo se poprilično pomakli od vremena divljeg kapitalizma početkom 20. stoljeća do današnjih pozicija. Radnici i poslodavci danas su partneri u borbi za bolji standard svih. Dragi mladen, dame i gospodo, dragi sindikalke i sindikalci, predstavnici, zaslanici i zaslanice, dame i gospodo. Sretan 1. maja, kako se rekao u Dalmaciji, sretan 1. maja, standardno službeno 1. svibanj, ali to je ta nijansa u stilu i u simbolici i ovo je 1. maj kao što je šala prva aprilska. Ovaj datum su mnogi slavili i kroz povijest su ga i brutalno zlouporabljivali i koristili. Ovo je bio neradni dan i za vrijeme druga Mussolinija, i gospodina Hitlera, i Staljina, i u vrijeme demokracija, ne znam je bio neradni. I u biti zadnjih 30 godina imate priliku raditi oslobođeni svih tereta i svih sumnji koje su se ideološki mogli nadvijati nad ovu priču. Niste povezani bili niti s jednom strankom, za razliku od mnogih zapadnoevropskih socijaldemokratskih frakcija i stranaka koji su iznikli iz sindikata i do dana danas, bez obzira na dramatično osipanje sindikalnog članstva, zadržale tu vezu do te mjere da britanskim laboristima trećinu glasova u izboru predsjednice ili predsjednika imaju sindikati. Kod nas to nije slučaj i to dobro. I dići se na jedan visoki standard, mada nismo došli ni od kuda i nismo od jutros, je turizam, to je industrija, turistička industrija. Razina organizacije, kvalitete usluge, pa i iskoristivosti kapitala. U hrvatskom turizmu danas je, mada kažem i 70-ih nije bilo primitivno, je na vrlo visoko. Usporedimo se s Grčkom, prije svega s Grčkom, koja je nekad bila uzor. Hrvatska je sada iznad toga, bolja. Bolja je i to je nešto o čemu uopće ne treba debatirati. Naprosto stvari funkcioniraju bolje. A to je nešto gdje smo bili stjecajem okolnosti dovedeni do toga da nam to bude jedini pravi resurs. Europska unija nije panacea i nije zamišljena tako da oni koji do jučer nisu bili bogati, su čak možda bili siromašniji i preko noći postanu nizozemstvo, preko noći u 20 godina.